Nakon što neki fenomen ili ponašanje opišemo, kao što smo upravo učinili sa ispitnom anksioznošću, potrebno ga je pokušati razumjeti i objasniti. Kako ćemo objasniti ispitnu anksioznost? Za neke studente ispitna anksioznost neugodno iskustvo, ali ih ne ometa u rješavanju testa. Možda ste i vi bili među njima. Za druge ispitna anksioznost ne samo neugodno iskustvo, već ih i ozbiljno ometa u uspješnom rješavanju testova ili pri usmenom odgovaranju. Znači, različite osobe različito reagiraju u istoj situaciji. Na primjer, istraživanja u psihologiji pokazuju da djevojke značajno više doživljavaju osjećaj ispitne anksioznosti u usporedbi s mladićima. Te razlike možemo objasniti na različite načine. Na primjer, djevojke su osjetljivije na negativne povratne informacije. U ovom slučaju to su bodovi na testu i ocjene. Više su orijentirane na ugađanje drugima, kao što su to, na primjer, nastavnici. Međutim, osim razlika između različitih osoba, možemo se zapitati koji još faktori mogu utjecati na javljanje osjećaja ispitne anksioznosti. Možda je to učionica, ako nije dovoljno osvjetljena, ili ako je prebučna, ili osobnost nastavnika, ili doba godine, itd.